Gospodin Andrija Hrgović dolazi nam iz Sinja, a inače je postao Zagrepčanin, možemo li tako reći, na prijedlog vas, Ante? Vi ste ga nagovorili? Ja sam nagovarao, ali morao sam ja, obzirom da smo mi sličnih godina, dobro, stariji sam ja, ali se ponašamo tako, družimo se, pa sam ja još malo ove starije upotrijebio da mu objasne kako bi to bilo dobro, znaš. Gospodin Andrija Hrgović, slavodobitnik Alke, to je velika čast. U Sinju je velika čast. Sad mislim da i u Hrvatskom svi znaju šta je Sinjska alka. Ja sam slavodobitnik 293. Sinjske alke. Znamo da na Sinjskoj alci ne može nastupiti nitko tko nije iz Sinja. Kako postići takav rezultat? Pa sigurno. Alka mora biti rođeni Sinjanin. A alka se trče prva nedjelja u 8. mjesecu, znači mora biti petak, subota, nedjelja u 8. mjesecu i ta 3 dana u Sinju za te dane stvarno je predivno i kogod dođe će se dobro osjećati. Kako izgledaju treninzi za takvo natjecanje? Pa imaš 3 tjedna do Alke, imaju gdje se na tome trkalištu gdje se održava Alka, imaju probe i ima tu nas 25, a od njih 25 se izabira 17 kopljanika i gađa se i da imaš 3 trke. Imaju kvalifikacije, jel? Pa imaju kvalifikacije i mislim stav, gađanje, držanje, sve se to gleda i ima časni sud i sve koje to odredi na kraju. Zadnjih 7 dana trče samo 17 najbolji. I kad se čuje ono u sridu, lijepo zvuči. Da, lijepo i još mačkule govor sa Kamička, stvari sa starog grada. Pa predivan osjećaj. Ante, vi ste isto nekad jahali Alku? Ja sam isto tako krenuo sa Alkom i nisam imao sreću da pobjedim. 2 puta sam se natjecao kao među tih 17. Bilo je super, nema govora, no međutim ja sam se zarazio s tim preponama previše. I ja nisam mogao odvojiti, ja sam već tada imao privatnih konja puno i nisam ja to mogao nekome ostaviti. Ajde se vi sad brinite za to, idem ja mjesec dana u Sinj. Nije to išlo zajedno i ja sam to rekao, čak sam rekao možda Alku uglavnom i trče, sad se poklopilo da ima jedna smjena generacija i to, no međutim puno ljudi ima 50 godina trči Alku sa 50 godina. Ja sam si isto tako mislio, ok, kad prođe malo, kad ode malo vremena, valjda ću uhvatiti vremena i za Alku, jer to je, šta kaže Andro, to je dolje ponos Sinja i to kraja odakle smo, ali ja sam više toliko sam se angažirao u ovim preponama i ne mogu tako to ostaviti i reći mene nema mjesec dana, to ne možeš ako se baviš sa konjima, pogotovo ako imaš svoje konje. Da, to je ono što smo na početku rekli, konji su obaveza. I vi ste sad, vidimo, isto u preponskom jahanju. Pa da, tu sam, kako Ante rekao, sam došao kod njega prije 2 godine i radio sam i trenirao sam i Ante najveće zasluge tu dobio što sam ja sad takmičim i ide dobro sve i mislim da ću to uspjeti do kraja i uz njega biti dugo vremena. Kakvi su novi planovi? Pa novi su planovi sada tu u Zagrebu da se takmičim u preponskom jahanju, da napravimo što bolje rezultate, da puno mladih konja napravimo, tako da će biti zanimljivo ova sezona i mladi konji, i skakanje i sve. Želimo vam puno uspjeha i vjerujem da će biti još ovakvih lijepih vijesti. Hvala.